crveni pauk ili koprivina grinja. Suzbijanje na prirodan način. Grinje ili pauci su jedni od najopasnijih štetnika na voćkama i povrću, a često ih susrećemo na cvijeću i ukrasnom bilju. Za nas su najznačajnije dvije vrste, crveni voćni pauk i koprivina grinja. Najveće štete pričinjava tijekom ljetnih mjeseci za vrijeme berbe plodova, kada se mjere zaštite gotovo i ne provode. Koprivina grinja najznačajnije štete čini na rajčici, patliđanu, krastavcu, dinjama, lubenicama, grahu i grašku. Često ju susrećemo na cvijeću i ukrasnom grmlju. Ova grinja je mala, duga svega 1 mm. Boja tijela varira od žućkaste do crvenkaste sa 2 tamne mrlje na leđima. Prve štete vide se na gornjoj strani najstarijeg lišća u obliku tačkica bjelkasto-srebrnkaste boje. No, kako se napad pojačava, tačkice se spajaju, a list postaje mramoran i na kraju se osuši. Sa lišća zatim pauk prelazi na plodove, koje također oštećuje. Idemo riješiti i simptome napada crvenog pauka. Oštećenja pričinjavaju larve i odrasli insekti prilikom hranjenja bodinjem i sisanjem. Kod jačeg napada štetnika dolazi do deformacije napadnutih dijelova. Biljke zaostaju u porastu, dolazi do prijevremene defolijacije, opadanja lista, a to se dešava vrlo brzo jer se brzo širi. Osnovne mjere prevencije pojave crvenog pauka je redovan pregled biljaka. Nove biljke držati odvojeno od stare kolekcije biljaka i tek kada se uvjerimo da su biljke u dobroj formi, pridružite ih ostalim biljkama. Vjerujte, lakše je tretirati jednu biljku nego cijelu kolekciju ako se primijeti simptomi bolesti i oštećenja od štetnika. Ubrzanom razvoju i reprodukciji grinji doprinosi suh zrak, a zbog toga treba prostoriju gdje se nalaze biljke provjetravati i biljke osvježavati vodom, što u ovom slučaju nije moguće jer je cijela godina veoma sušna. Ali grinje ne vole visoku vlažnost. Prskanje vodom je najjeftinija preventivna mjera protiv ovog štetnika. Potrebno je redovno provjetravati zatvorene prostore poput staklenika i plastenika. A kao prvu mjeru za suzbijanje koristimo biljku maslačak. 200 do 400 g usitnjenog korijenja ili 500 g svježih listova maslačka potopiti u kantu tople vode. Temperatura vode ne treba biti veća od 40 stepeni. Ostavi se 2 do 3 sata i nakon toga procijedi. Pripravak se koristi svježe pripremljen. Prvi tretman se izvodi prije cvetnje, a drugi poslije cvjetanja. Ako je napad grinje vrlo jak, tretman ponoviti nakon 10 do 15 dana. Korijen maslačka može se prikupiti u jesen i čuvati na suhom i tamnom mjestu pokriven u podrumu. Ovakav preparat od maslačka koristi se protiv pauka i lisnih ušiju. Duhan je sljedeća biljka koju koristimo kao preparat za suzbijanje. 400 g suhog duhana potopiti u 10 litara vode i ostaviti 1 dan. Kuhati 2 sata i nakon toga ostaviti da se prohladi. Kada se prohladi, procijediti. Procijeđen preparat razrediti sa 10 litara vode. Kamilica je ljekovita biljka koju treba saditi u vrtovima i voćnjacima. Ona svojim mirisom odbija pauke. Za pripremanje pripravka od kamilice uzeti 1 kg suhe ili 3 kg svježe kamilice. Kamilicu usitniti i potopiti u 10 litara vode koja je zagrijana na 60 do 70 stepeni i ostaviti da stoji potopljeno 12 do 16 sati. Nakon toga procijediti i razblažiti 2 do 3 puta. Krumpir ili krompir, odnosno njegova cima. Od lišća krumpira pravi se na taj način da se 1,5 kg listova usitni i potopi u 10 litara vode i ostavi tako potopljeno 3 do 4 sata. Nakon što je pripravak odstojao, procijedi se. Uvijek se koristi svježe pripremljen pripravak protiv crvenog pauka. Heren i menta su biljke koje se također mogu koristiti za suzbijanje crvenog pauka.
U borbi protiv grinje koriste se preparati od češnjaka, to jeste bijelog luka, pripremljeni na različite načine. Ovi preparati su vrlo učinkoviti. Čaj od češnjaka, to jeste bijelog luka. 70 grama sjeckanog češnjaka preliti sa litrom kipuće vode. Nakon što se ohladi, procijedite. Čaj razređen u omjeru 1:7 koristi se protiv nametnika u jagodičastom voću, dok nerazređenim čajem prskate biljke od gljivičnih bolesti kao zaštitu. Agrumi poput limuna, pomoranđe i grejpfruta sadrže prirodna jedinjenja koja pauci ne voli. Pomiješajte jednake dijelove vode i bijelog sirćeta 9% u boci sa raspršivačem i koristite ih za čišćenje površina poput staklenika, plastenika, vaših saksija, alata. Ne samo da sirće pomaže u odbijanju paukova, već i uklanja feromonske tragove koji koriste za navigaciju, ometajući njihovu sposobnost navigacije. Čaj od dragoljuba. 2 šake svježe biljke prelite sa 1 litrom kipuće vode. Promiješajte. Nakon 15 minuta procijedite i prelijte u posudu koju možete zatvoriti. Ovim sredstvom dezinficirajte rane na voćkama. Čaj od bosiljka. 7 žličica sušenih listova prelijte sa litrom kipuće vode. Nakon što se ohladi, čaj procijedite. Nerazrijeđeni koristite protiv lisnih ušiju i crvenog pauka na sobnom bilju. Osim listova, ovim sredstvom prskajte i tlo uokolo biljke. Uvarak od paprati. 5 kg svježe ili 500 g suhe biljke. Kuhajte 20 do 30 minuta u 10 litara vode. Nerazređeno poprskajte po tlu i po biljkama. Koristit će protiv puževa. Kako je pripravak bogat kalijem, njime zalijevajte krompir, rajčicu i polijevajte kompostnu hrpu. Preslica. Pripravak protiv crvenog pauka. Preslica raste na vlažnim staništima, pa je možete naći u blizini rijeka i potoka, često i na pijesku ili šljunku. Koristi se protiv hrđe i pepelnica, grinja te crvenog pauka. 1 kg svježe preslice potopiti u 10 litara vode. Ostaviti da stoji 24 sata. Zatim lagano prokuhajte 30 minuta. Kada se tekućina ohladi, razredite je. Omjer sa vodom treba da bude 1:5 i njome špricajte biljke. Tekućinu od preslice možete pomiješati sa sredstvom od koprive u odnosu 1:1 i kao takvu koristiti za prskanje biljaka. Povećat ćete učinkovitost u borbi protiv nametnika, a ujedno i nahraniti vašu biljku. Tretmani provedeni prirodnim preparatima moraju se ovisno o jačini napada i karakteristika samog preparata tako i sprovoditi. U biološkim mjerama borbi protiv koprivine, grinje i drugih vrsta crvenog pauka mogu se koristiti navedeni preparati, ali i unošenje grabežljivog pauka u zatvorene prostore. Da bi grabežljivi pauci bili efikasni u borbi protiv crvenog pauka, njihova brojnost treba da bude 0,1 do 1 po listu. Mogu se koristiti i stjenice roda Orius za suzbijanje crvenog pauka i lisnih ušiju u voćnjacima u zatvorenim prostorima i za suzbijanje tripsa. Da biste prepoznali i vidjeli ovog nametnika, vjerovatno će vam trebati povećalo jer je jako sitan. Povlačenjem prstiju ispod donjih listova ostavit će na vašim prstima ili vati te gazi boju hrđe. To je znak da imate grinju ili crvenog pauka. Nadam se da vam je ovaj video bio od pomoći i ukoliko vam se svidio, podijelite ga sa drugima da i oni imaju korist od njega. Hvala na pažnji.